Zlatokosa! Zlatokosa, spusti mi kosu! Zlatokosa, mislio sam da te nikad više neću vidjeti! Što si pak sad učinila, Zlato? A obudi bez brige. Naša tajna će umrijeti s njim. A što se tiče nas, mi idemo tamo gdje te nitko neće pronaći nikada. Zlatokosa, stvarno! Dosta više! Prestani se opirati! Neću prestati! U svakom trenutku svojeg života ja ću ti se opirati! I uvijek ću pokušavati pobjeći od tebe pod svaku cijenu! Ali, ako mi dozvoliš da ga spasim, ići ću s tobom. Ne, ne, Zlatokosa! Neću bježati, neću ni više pokušavati. Samo me pusti da ga izliječim i ti i ja ćemo ostati zajedno. Zauvijek, baš onako kako želiš. I sve će ponovo biti kao prije. Obećajem, baš kako želiš. Samo mi daj da ga izlječim. Ako ti slučajno padne na pamet da kreneš za nama dvijema.